Lijepom pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u prvi ovotjedni dnevni divan. I danas vam, kao i svakoga puta, donosimo, nadam se, zanimljive teme. Pozivam vas da nam se pridružite. Premijerom predstave Postolari vrag gradskog kazališta Joza Ivakić Vinkovci završeno je 28. Lutkarsko proljeće, jedno od najvećih i najmasovnijih kulturnih manifestacija za djecu i mlade. Do 1. travnja 16 lutkarskih kazališta i kazališta za djecu i mlade iz cijele Lijepe naše i dijaspore odigralo je 18 predstava u 5 gradova, 20 općina i 10 mjesta. Prema motivima poeme Augusta Šenoe Postolari vrag, redatelj Ivan Čačić lutkarskim tehnikama djeci je uspješno prenio moćne poruke koje ovaj tekst nosi. Šenoa je svoje povjestice pisao prema narodnim motivima, prikazujući tradicionalnu narodnu mudrost i slabost čovjeka kada se nađe u teškoj situaciji. Slabost je prikazivao ne osuđujući ga, nego naglašavajući kako se to može dogoditi bilo kome, ali da je važno pokajati se, pokazati poniznost, žaljenje i plemenitost duše, što bi rezultiralo u očišćenju od zla, oprostu grijeha i razrješenju priče. U predstavi igraju glumci Vedran Dakić, Vladimir Andrić, Zorko Bagić i Nataša Veselinović. Pripremali smo se jedno 2,5 tjedna, super jer je predstava već rađena, tako da smo, ja sam evo nova u ovome svemu, tako da sam došla praktički na gotovo, što je olakšalo cijeli rad. Ivan Čačić, redatelj, genijalan, stvarno, nikad lakši proces, nisam radila. Naime, predstavu o Postolaru i vragu publika je mogla vidjeti 2016. godine, kada je posljednji put igrana u kazalištu, a prilikom adaptacije teksta Čačić je zadržao originalnu ideju, mijenjajući samo određene elemente. Jako je lako teklo, brzo smo uhvatili. Zorko i Vlado su već igrali to toliko puta da je njima to u malom prstu. Tako da i zapravo sad kroz Lutkarsko proljeće smo se dosta uhodali, tako da će ovo biti jedan od najuhodanijih premijera, ja mislim. Uvođenjem naratora Cipele, koju je Postolar oteo vragu, redatelj je omogućio i trenutke za komunikaciju s djecom, koja slove za najiskreniju publiku, a olakšao im praćenje i razumijevanje dajući priči jasan uvod i zaključak. Jako sudjeluju u ovoj predstavi i ne iskaču puno iz... Nemamo problema zapravo s njima. Do sad nismo bar imali, tako da nadam se da će ostati tako. Premijerom predstave Postolari vrag, koju potpisuje gradsko kazalište Joza Ivakić Vinkovci, spušten je zastor 28. po redu Lutkarskog proljeća. U dogovoru s gradom je opet, mislim, jedna odlična ideja da ovaj premijerni naslov bude besplatan za sve posjetitelje našeg kazališta koji su došli. Znamo, ja to uvijek govorim, da su nam djeca najvjereniji, najdraži i najveseliji posjetitelji našeg kazališta. Pohvale ističe Rečić idu i organizatorima Lutkarskog proljeća. Gospoda iz Asersausa odlično to naprave i možemo reći u ovih zadnjih 10 dana naša Vukovarsko-srijemska županija skoro u svakom dijelu je pokrivena sa lutkarskim predstavama. I ne samo djeca Vukovarsko-srijemske županije, jer su lutkarska kazališta i ove godine prešla rijeku Savu, te su svojim predstavama uveseljavala djecu i u Orašju i Odžaku. Poštovani gledatelji, krećemo s našim prvim gostom, Josip Romić, zamjenik vinkovačkog gradonačelnika. Danas nam je gost, a imamo jednu zanimljivu temu. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan. Utrka Orion, možemo sada već reći, tradicionalna. Trilogija naša vinkovačka. Tako je. Iza nas je prva utrka vinkovačke trilogije, popularni Orion. Utrka je završila uspješno, svi su oduševljeni. U samom početku imali smo poteškoća sa kišom, međutim organizatori, a ponajviše volonteri dali su sve od sebe, pripremili utrku da se održi na najboljem mogućem nivou, na što im neizmjerno zahvaljujem, jer dali su sebe da možemo uživati u jednoj predivnoj utrci. Koliko je bilo
natjecatelja? Natjecatelja je bilo prijavljeno, mislim, 173, a na samom startu je sudjelovalo 140. Zbog vremena, jer na kraju nismo ni mogli očekivati da će vrijeme biti idealno za utrku. Ova prva utrka traje 5 km, odnosno dužina je 5 km. Kolika je to težina u odnosu na ove ostale dvije? Evo, možda da malo našim gledateljima koji nisu možda iz Vinkovaca i planiraju doći, da im malo pojasnim. Pa prije svega, utrke su zamišljene za dobru zabavu. Za dobru zabavu, promoviranje sporta, zdravog načina života i privlačenje što više ljudi u jednu našu veliku vinkovačku trkačku obitelj. Nije zahtjevna. Ne treba se vijati neko vrijeme. Bitno je pokušati strčati ako ne malo se prehoda. Tako da sam mišljen da svako može. Evo, ja sam trčao nespreman i zadovoljan sam. Dok će utrka od 10 km već zahtijevati određenu dozu pripreme. Čak po mojoj procjeni mjesec i po dana, minimalno možda čak i dva, dok je zadnja utrka Valenc, možda i najzahtjevnija, jer utrka je 4,5 km sa preprekama i zahtjevuje dosta jaku fizičku spremu. Kreće se dakle s lakšom utrkom. Sudjelovale su sve generacije, možemo to slobodno reći. Jesu, sudjelovale su sve generacije. Svi koje vole zdrav život i svi koje vole promovirati jednu lijepu priču Vinkovcima. Grad Vinkovci inače podržava ovakve priče, sportske priče. Znamo da imamo tu i uličnu košarku, imamo i utrke. Dakle, biciklističke staze, šetnje gradom su organizirane. Primjerice, ako se ne varam, HPD Cibalija. Oni su krenuli s tom pričom i dalje su nastavili. Dakle, to je jedan način da potaknemo građane da jednostavno se aktiviraju, uživaju u prekrasnim našim Vinkovcima i naravno lijepom vremenu, svježem zraku. Je, istina. Imamo puno tih sportskih događaja, društvenih događaja, ali to je još jedan primjer koliko su nam značajne udruge, sve udruge, sportske, kulturne, bilo koje, i one u biti kreiraju društveni, sportski, ali kulturni život našeg grada i na taj način obogaćaju život našim građanima. Zato ćemo ih uvijek podržavati, jer na taj način smo puno bogati i imamo šta ponuditi našim građanima. Grad Vinkovci su u principu suorganizator ove utrke. Jesmo. Mi smo suorganizator utrke i ovo je samo prva utrka od te naše vinkovačke trilogije. Druga utrka je već na početku 6. svibnja, dok je treća utrka 18. lipnja. Tako da isto pozivam sve građane da se prijave, podrže ovu lijepu priču, a mi ćemo uvijek podržavati, jer bitan je sportski duh, zdravo tijelo i privući što više djece i mladih da se bave sportom. Spomenuli ste udruge, vinkovačke udruge iznimno dobro rade. Imamo mi i našu rubriku u dnevnom divanu u kojem podržavamo, dakle, i promičemo naše udruge. S područja grada Vinkovaca sportske udruge su vrlo aktivne. Jesu. Aktivne su u svakom pogledu. Evo, ovdje su sad mali primjer fitness centra Inspektor zajedno sa Institutom za poboljšanje kvalitete života. Oni su jedni od organizatora sa suradnji sa gradom Vinkovcima. Tu je naravno priskočila i županija, ali i brojna udruge kao što su Planinarsko društvo, Društvo Crvenog križa grada Vinkovaca, koji su kroz svoje volonterske aktivnosti napravile puno toga. Pred nama je također biciklistička utrka Tour na Tour. Naravno da će biti 3x3 ove godine. Pred nama je isto vinkovački triatlon koji se održava tijekom mjeseca kolovoza i možda kruna te trkačke utrke je vinkovački half maraton. Još samo gledamo termin da li će biti rujan ili listopad. Dakle, mnogo je tu izbora za svakoga po nešto. Naravno, moramo istaknuti volontere koji su uvijek aktivni u našoj lokalnoj zajednici, uvijek doprinose svim mogućim događanjima. Volonteri vole pomagati, vole svoj posao i uvijek su tu, pomažu nam. Zato im još jednom moram zahvaliti, velikog su srca, i kad je najteže, oni su tu. Imali smo priliku vidjeti da rade po kiši jedan izuzetan posao, osiguravaju terene, pomažu, na raspolaganju su svima, svakim čas bez njih ne bi bilo isto.
Svaka im čast. Naravno, utrka je ovoga puta bila napravljena tako da su zatvorene ulice. Tu je naravno uskočila policijska uprava koja uvijek osigurava naše građane da sve protekne kako treba. Hvala našoj policijskoj upravi, jer moramo znati i biti svjesni da je sigurnost svih trkača na prvom mjestu. A tu ko će nam pomoći nego policijska uprava Vukovarsko-srijemske županije. Na tom još jednom neizmjerno hvala. Osigurali sve uvjete da utrka prođe nesmetano, bez nekakvih incidenata i da svi trkači budu sigurni. Ova utrka osim sportske ima i turističku, pa možemo slobodno reći i kulturnu vrijednost, obzirom da se referira dakle na Orion, Orient Express, znamo poznati Orient Express, Agata Christie. Također je tu i Valens Victorius, naš car. Tako da nekako to je jedna lijepa priča i potencijal za i u buduće da se ova sportska priča širi i dalje. Pa Vinkovci kao najstarije naselje u Europi zaslužuje takvu priču i mi uvijek moramo uz turizam vezati sport. Na taj način šaljemo najljepšu razglednicu Hrvatskoj, ali Europi i svijetu. Moramo pokazati što imamo za ponuditi, jer Vinkovci osim sportskog imaju jako velik turistički i gastronomski potencijal. Ova utrka dakle, ima svoje postaje, prolazi kroz grad Vinkovci i kroz mnoge točke i nekako pa obilježava svako neko posebno mjesto. Drago nama, Vinkovčanima, a vjerujem i onima koji dođu u naš grad, predivni grad na Bosutu. Tako je, trčati ulicama našeg grada je posebno iskustvo, jer kako sam jednom rekao, svaka ulica, svaka klupa i svako drvo odiše nekom povijesti. Tako mislim da je doživljaj poseban i svi trkači koji su trčali poslali su jednu veliku poruku da je trčati najstarijim naseljem u Europi prekrasna stvar i da se potrebno baviti sportom. I nadam se da smo kroz prošlu utrku, ko što smo otrčali, privukli još više sportskih entuzijasta, ali i onih koji se žele ukušati u trčanje i malo više baviti sportom. Kakva je povratna reakcija onih koji su završili na prvim mjestima, prvim, drugim i trećim mjestima i za njih su također tu i nagrade. Oni koji su kretali na startu dobili su svoj startni paket. Tako je. Prije svega, ljudi su zadovoljni što imamo razne događanja kao što je ovaj sportski. Pobijediti u Vinkovcima je posebna čast. Stoga se veselim što je naš Filip Lovrić Vinkovčanima svoje prvo mjesto na šemu još čestitam, ali čestitam i svim našim sudionicima koji su ostvarili jedan izuzetan rezultat. Jer sama bit te utrke dobra zabava. Ali vjerujem da su svi dobro zabavili, jer povratne informacije su izuzetno odlične. Ljudi su zadovoljni, ali ne bi bilo tako da opet nije bilo naših volontera i organizatora koji su to sve omogućili da prođu jednom predivnom tonu, ritmu i idemo dalje, idemo trčati u idućim utrkama, organizirati na još boljem nivou i širiti tu priču, jer mišljena sam da ove naše već tradicionalne utrke su prerasle naš grad, našu državu, tako da za desetku, kad se bude trčalo 10 km, očekujem i puno sportaša iz naših susjednih država. A imat će što i ponijeti, obzirom da dakle, svaki natjecatelj dobije nešto po čemu će pamtiti tu utrku. Tako je. Svaka medalja, svaka majica priča neku priču o našem gradu od Oriona, Orijenta i našeg cara Valenca. Evo, veselimo se onda idućoj utrci, dakle u svibnju, onda nakon toga slijedi ona u lipnju, dakle bit će nam zanimljivo. Imat ćemo što i gledati, pa možda i sudjelovati, nikad se ne zna. Dakle, imate vremena još se pripremiti. Mi također. Hvala vam lijepa na razgovor. Hvala vama i molim sve gledatelje, sportaše da se okuša u jednoj zanimljivoj disciplini i da podrže ovu našu predivnu sportsku priču. Podržite. Hvala vam lijepo. Hvala vam. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje u iščekivanju najvećeg kršćanskog blagdana koji će i u grad Vinkovce donijeti radost novog života i uskrsnuća. Predstavljena je velika pisanica u Vinkovačkom gradskom parku. Po prvi puta ona je ručno oslikana, a za ovaj blagdanski ukras u središtu grada našeg prekrasnog zaslužan je umjetnički duo sin Ivan i otac Marko Lončar, poznati kao Žan.
Ususret najvećem kršćanskom blagdanu uz niz zanimljivih instalacija s prepoznatljivim uskrsnim motivima u Vinkovačkom gradskom parku od nedavno pozornost građana privlači i velika šarena uskrsna pisanica. Pa lijepo je, super je. Da. Ona nam je prva zapala za oko, svaka čast umjetnicima. Prekrasna je. Pa prekrasna je. Ja imam sreću da radim u zgradi koja je naslikana na pisanici i to je moja bivša škola, ali prekrasno je, kogod da je radio. Posebice se svidjela onim najmlađima. Kako je lijepo jaje. Jako lijepo i želim da brzo dođu skrs. Velike oslikane pisanice postale su godinama unazad prava svjetska atrakcija. Za ovaj blagdanski ukras koji najužem središtu Vinkovaca daje posebnu vizuru, zaslužan je domaći umjetnički duo otac i sin Ivan i Marko Lončar, čija je umjetnička radionica iznjedrila ovo uskrsno jaje. Prvo bih se zahvalio pokroviteljima, gradu Vinkovcima, upravnom odjelu za kulturu i turizam i turističkoj zajednici grada Vinkovaca koji su nas kontaktirali. Doduše, na ovome se radi već prije par godina i onda se tražilo u stvari tako veliko i materijal na kojem se može napraviti. Sad nakon par godina uspjeli smo u tome. Pisanica je ručno oslikana akrilnom bojom i lakirana kako bi izdržala sve vremenske uvjete. Oslikavali smo ovu pisanicu u stvari 20 dana. Ona je visoka 2,05 sa 1,67 promjera. I bilo je puno poteza kistom je ovdje napravljeno i iz različitih položaja se radilo, ali generalno smo i mi zadovoljni, a i ostali, kako vidim po ljudima, ima dosta fotografiranja pored ove pisanice. Pisanica sadrži stilizirane motive od kojih svaki ima svoju simboliku, svoju priču. Na njoj se nalazi i 16 motiva koji simbolički opisuju, znači i Vinkovce, Evropu, svijet i vjeru. Tako da čak smo povezali, znači na samoj pisanici nalazi se 179 bijelih ptica i oblaka. I ako odete u Bibliju pod okrivenje, glava 1, redak 7-9, onda ćete pročitati da se savršeno uklapa i slaže sa ovom našom prvom velikom vinkovačkom pisanicom. Zanimljivo je i da se na pisanici nalaze i QR kodovi kao poveznica modernog i tradicionalnog. Odabrali smo i QR kodove, naravno uz grb grada Vinkovaca. Ima jedan QR kod koji vodi na službenu stranicu grada Vinkovaca. Uz moj potpis i uz potpis od moga oca, znači nalazi se i QR kod koji vodi na njegovu službenu web stranicu, a u sredini se nalazi QR kod koji vodi na video kako je pisanica nastajala. Tako je ova zanimljiva priča doprinjela tome da posebno ukrašen gradski park i ovoga puta blagdan Uskrsa učini toplijim i bližim svojim stanovnicima. Poštovani gledatelji, evo mi smo već započeli razgovor, uvijek ugodan razgovor sa Petrom Elezom, ravnateljem Državnog arhiva u Vukovaru, a i danas imamo mnoštvo zanimljivih tema. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Evo, nismo se vidjeli sad dosta vremena, uistinu su brojna događanja iza vas, a i mnoga su ispred vas. Tako je, ne sjećam se ni ja više kad sam zadnji put bio, pretpostavljam u nekom dijelu prošle godine, kad smo i obilježavali 15 godina arhiva s brojnim kulturnim i znanstvenim programima i projektima. Ta je godina iza nas, ali evo, mi se trudimo možda ne tolikim intenzitetom, ali ipak blizu tog intenziteta i ove godine nastaviti, dakle, na sličan način. Tako da već su neki programi i događaj iza nas, a i planiramo do kraja godine dosta toga još realizirati, s tim da je mnogo toga već i u pripremi, tako da vjerujem da će se ti planovi ostvariti. Važno je naglasiti važnost Državnog arhiva, pa i onog naravno Državnog arhiva u Vukovaru koji je dio jednog velikog sustava. Na neki način uvijek govorimo o tome u našim emisijama kako ga je važno otvoriti publici. Važno ga je otvoriti na neki način svima onima koji možda žele doći i posjetiti arhiv, a vi im nudite mnoštvo zanimljivih pa i dodatnih izložbi i promocija knjiga i različitih drugih događanja.
Tako je, da svakako nam je cilj, a i to je nekakav trend u protekla, ja bih rekao, i dva desetljeća, da se arhivi stvarno intenzivno otvaraju javnosti i da to otvaranje zapravo bude onda popraćeno i određenim kvalitetnim sadržajima i ponudama. I to je povezano ujedno i sa radom na većoj dostupnosti arhivskog gradiva u smislu da je ono, evo, i u digitalnom, digitaliziranom biti obliku dostupno istraživanju i pretraživanju čak iz daljine, ali ipak ne zanemarujemo i taj aspekt, znači da nam treba i živa publika i da imamo sadržaj onda koji će za nju biti primjereni i koji će na kraju krajeva i privući od onih najmanjih uzrasta, dakle djece predškolske i školske dobi pa i srednjoškolaca, čak i studenata, jer imamo stvarno dobru suradnju i sa veleučilištem Lavoslava Ružička u Vukovaru, kažem, pa do najstarijih uzrasta umirovljenika. Kad kada je njihovo iskustvo i entuzijazam dobro dođe, pa i njih nastojimo uključiti određene projekte. A kreće se od najmlađih. Nedavno je posjetu vam bila škola Siniša Glavaševića iz Vukovara. To je već dakle određeni standard da nam vukovarske škole i druge dolaze u posjet, ali ovima iz Vukovara smo nekako tamo najbliži i njima je to najmanje zahtjevno i u kontekstu organizacije, a i troška navratiti do arhiva kad obilaze i druge ustanove u gradu, ali imamo također i jako dobre i pozitivne reakcije određenih vinkovačkih srednjih škola koje su također ovdje u Arhivskom sabirnom centru u Vinkovcima provele određeno vrijeme, odnosno učenici, gdje su ih kolege dočekale i prezentirale određene teme, tako da smo zapravo povratno primili jako lijepe reakcije i želju da se suradnja u tom smislu nastavi dalje. Koliko im se svidio posjeti i što ih je interesiralo? Jesu li zainteresirani? Pa naravno, dakle, mi uvijek imamo za njih neku temu ili oni je čak nametnu na neki način, zanima ih određena tema, pa se mi onda pripremimo, odnosno kolege arhivisti i arhivistice, dakle, da im kroz arhivsko gradivo ispričaju određenu povijesnu zavičajnu našu priču, da se određena tema obradi, znači, na, što bi se reklo, licu mjesta, dakle, da imaju prigodu vidjeti arhivski izvor koji o toj temi govori, ali svakako da nastavimo te njihove posjete onda dodatno popratiti s nekim dodatnim sadržajima, pa tako ih onda provedemo kroz čitaj arhiv. Mogu vidjeti arhivska spremišta, osobito je to atraktivno malo i manjih uzrasta, dakle, da uđu u arhivsko spremište i vide kako ono izgleda, kako je opremljeno, kako izgledaju kutije sa spisima i na kraju krajeva da im se da do znanja da je to naša kulturna baština, važna za istraživanje zavičajne prošlosti, kulture, identiteta na području naše županije, konkretno je Vukovara i Vinkovaca, i da u tom smislu steknu već u toj najranijoj dobi spoznaju o tome da valja skrbiti za arhivsku i svaku drugu kulturnu baštinu, jer je to zapravo jamstvo i naše opstojnosti, dokaz naše, kažem, hrvatskog kulturnog identiteta na ovom prostoru. Zato ste se pobrinuli i na posljednjoj izložbi koja je održana, dakle, Vukovarsko-srijemska županija, izložba Njoj u čast. Tako je. Dakle, evo, Državni arhiv u Vukovaru i Institut društvenih znanosti Ivo Pilar još su prošle godine nekako počeli raditi na tome da određenim kulturnim programima i projektima obilježe, odnosno doprinesu obilježavanju 30. obljetnice osnutka i početka djelovanja Vukovarsko-srijemske županije. Nekako krajem 1992. godine došlo je, na samom kraju godine praktički, krajem prosinca, a to je onda i kraj godine, došlo je do preustroja administrativno-teritorijalnog uređenja Republike Hrvatske. Tad su ukinute one stare općine. Tako je, da, uvedene su županije. I dalje su općine uvedene, ali u manjem opsegu. I zapravo je to na neki način i početak onda i naše županije, Vukovarsko-srijemske županije. Međutim, kako je ona osnovana praktički kao i druge na samom kraju godine, nismo htjeli onda, u to vrijeme nije bilo ni prigodno obilježavati, nego smo odlučili zapravo da
da to obilježavanje se realizira u ovoj godini. Što također ima smisla jer je zapravo županija profunkcionirala 1993. godine. Tad su u veljači, ako se ne varam, bili se dogodili i izbori za županijsku skupštinu i drugi izbori, znači na razini lokalne uprave i samouprave. Tako da mislim da i itekako ima smisla. Prvi program je zapravo izložba prošlo sadašnjosti i budućnost Vukovarsko-srijemske županije. U riječi i u slici, dakle, tu smo zapravo mi htjeli, dakle, kažem, mi mislim na Državni arhiv u Vukovaru i Institut društvenih znanosti Ivo Pilar, odnosno Područni centar instituta u Vukovaru, htjeli smo zapravo javnosti prikazati i podsjetiti javnost na programe. Uglavnom se radi o programima izdavačke djelatnosti koje, evo, od kada arhiv postoji u proteklih 15 godina, financijski i logistički podupirala Vukovarsko-srijemska županija. Riječ je u određenom broju slučajeva, dakle, o programima koje smo mi zajednički institut i arhiv realizirali, ali ima i programa koje je realizirao samo arhiv ili samo Institut Pilar, tako da smo prikazani su svi važni programi od izložbi, odgojno-obrazovnih projekata kao što su didaktičke igre koje smo već predstavljali, pa do vrlo važnih i značajnih znanstvenih projekata koje smo kažem, zajedničkim snagama realizirali. Što biste izdvojili od tih nekih važnijih projekata? Pa recimo, evo, odmah mi na pamet pada knjiga Rat, ljudi, brojevi, jedno od naših posljednjih izdanja koje su autori dr. Dražen Živić, doktorica znanosti Sandra Cvikić i Josipa Maras Kraljević, koja je zaposlenica Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra, dok su prethodno spomenuti autori zaposlenici Instituta Pilar, a nositelj programa je bio Državni arhiv u Vukovaru. Kažem, riječ je o studiji, odnosno i projektu i, dakle, znanstvenoj studiji Rat, ljudi, brojevi, Vukovar 1991. godine i danas, gdje se zapravo na jedan znanstveni način elaborira prvo Vukovarska bitka i sve ono što je prethodilo, ali ono što je važno i zapravo odnos u sadašnjosti prema određenoj problematici s njom tjesno povezanih. To su problemi, dakle, žrtava i uopće demografski izazovi i problematika ne samo vezana za žrtve u ratu, nego i sve ono odnosno sve one posljedice koje rat sa sobom nosi, uključujući i današnje određene demografske procese koji nose negativni predznak, a obilježavaju i prostor Vukovara i naše županije, a kažem, u velikoj mjeri imaju uporište, odnosno uzrokovani su onim što se događalo 1991. godine. Mislim da je knjiga u tom smislu vrlo, vrlo važan iskorak i doprinos istraživanju naše suvremene povijesti. Zanimljivo je da su to istraživanje uključene i mlade generacije, dakle, djeca poginulih branitelja i općenito oni koji su prošli strahotu Vukovara i cijele te priče. I na neki način to je kao nekakav vjetar u leđa i zalog za budućnost čuti njih što oni misle i vidjeti dakle, ih djecu. Dakle, to je više vezano za ovu drugu pilarovu studiju, ali možda bi oni tu bili pozvani da osobno govore o projektima koje, jer oni su tu isključivo sami nositelji, ali mislim, poznata mi je priča, dakle, da su jednostavno analizirali putem socioloških i drugih istraživanja i mišljenja novih mladih generacija i zapravo takvim pristupom sigurno da se stječe i dobiva uvid zapravo u stanje stvari onako kako je realno, jer to su generacije koje dolaze i ovo što ste sami rekli, njihovo mišljenje je svakako važno za svako smisleno, rekao bih, planiranje i društvenog gospodarskog razvoja, uopće bilo koje perspektive u Vukovaru i šire u našoj županiji, dakle, pa i u čitavom srijemskom i slavonskom području, dakle, za budućnost. Temeljem toga, dakle, poželjno, dakle, graditi planove
planove društveno-gospodarskog razvoja i kulturnog razvoja i uopće raditi na kvaliteti života, kažem, slušajući ono što te mlade generacije imaju za reći. Što se sve još moglo, kako je koncipirana izložba, kako ju posjetitelji mogu vidjeti, da li još uvijek otvorena, do kada? Da, izložba je otvorena pa narednih mjesec dana, dakle tko želi može izložbu pogledati. Ona je postavljena u čitaonici Državnog arhiva u Vukovaru, dakle otvoreni smo za dolazak i skupina i pojedinačno tko želi može vidjeti i, kažem, na jedan vrlo pregledan način informirati se zapravo ne o svim projektima, nego o onima, kažem, u kojima je baš izravno sudjelovala Vukovarsko-srijemska županija, tako što nas je financijski podupirala, ali nije, to je važno, ali, kažem, riječ je stvarno o nekim od kapitalnih projekata za našu ovdje zavičajnu prošlost ili istraživanje određenih aspekata povijesnih i povijesnih, dakle, i demografskih i socioloških i tako dalje. To su sve dokumenti vremena koji su nam neophodni. Često ponavljamo ono, narod koji ne zna svoju prošlost. A tako je, da. Znači, stvarno bi uopće spoznaje o nama samima bile puno skromnije da to gradivo koje čuvamo evo, i u arhivu Vukovar i ovdje u Vinkovcima nije sačuvano, iako je i to gradivo često sačuvano u nekom krnjem, nepotpunom obliku, a često određene cjeline gradiva, neki arhivski fondovi za koje se može pretpostavljati da su postali, više ih nema, bilo nemarom zajednice, odnosom nas samih prema našoj kulturnoj baštini, a često i zbog nekakvih okolnosti na koje mi ne možemo ili generacije prije nas nisu mogle utjecati, bilo da je riječ o nekakvim poplavama ili jednostavno se nekad zna dogoditi da pukne vodovodna cijev i gradivo se. To je pomalo u takvim slučajevima, dakle, kažem, onih koji ga čuvaju, ali nije predviđeno. A bio je i rat na kraju krajeva, pa je i zbog toga, kažem, vjerojatno velik dio gradiva stradao ili barem mu se za sada ne može ući u trag. Ali to je ono što imamo, što imamo je ono s čim se možemo i trebamo ponositi. To smo zapravo mi, oni koji smo bili, a i mi koji jesmo, jer svi mi baštinimo na neki način jedni druge. Tako da je ono što je važan zadatak pred nama da to o tom gradivu skrbimo i da ga nastojimo sačuvati za buduće generacije. A nastojite kroz brojne publikacije? Pa nastojimo, dakle, evo, sad imamo izložba i prati jedan mali katalog, kažem, ali do sad smo stvarno dosta toga objavili i kada je u pitanju objava arhivskih izvora, ali, kažem, sve češće evo, smo nositelji projekta gdje se objavljuju projekata, kažem, posljedica kojih je objava i određenih znanstvenih studija ili se tako zapravo već i postavi program da se zapravo u sinergiji, što bi se reklo, sa drugom ustanovom, znanstvenicima iz druge ustanove, dosta radimo s Pilarom, to ste mogli čuti, s Institutom Pilar, gdje zapravo na taj način onda budemo nositelji programa. Pred nama je sad i predstavljanje druge knjige kronike Franjevačkog samostana u Vukovaru. To će biti, predstavljanje knjige će biti 8. svibnja, dakle, u Franjevačkom samostanu Vukovar. Evo, tu smo bili u suradnji sa Franjevačkim samostanom Vukovar. Prvu knjigu smo već bili objavili, predstavili. Ova sad druga pokriva razdoblje od 1781. dakle, nakon smrti velike carice Marije Terezije, pa do 1826. Time zapravo s tom godinom završava prva knjiga izvornika. A u tom jednom velikom razdoblju je na razini evropske prošlosti se dogodila i Francuska revolucija i sve ono što je ona poslije nosila, oni događaji, znači, koji su se na neki način prelili nakon nje na čitavu Evropu i ono veliko Napoleonovo razdoblje i doba neposredno nakon njega. A onda naravno da su ti događaji na evropskoj i svjetskoj razini u velikoj mjeri utjecali na tadašnji Vukovar.
I dio tih događaja je onda i evidentiran rukom kroničara ove kronike. Mislim da je riječ o jednom stvarno važnom povijesnom izvoru. I tu smo napravili određen iskorak kao i kod prve knjige. Dakle, donosimo tekst izvornika koji je na latinskom jeziku i paralelno prijevod na standardni hrvatski jezik suvremeni. Tako da se ljudi ne moraju patiti ili učiti latinski da bi razumijeli ono što tamo piše, nego jednostavno takvu jednu kroniku može onda pročitati svatko tko je pismen, dakle, a zanima ga nešto o našoj vukovarskoj prošlosti. Vrlo vrijedan povijesni izvor, evo. To je ono što planiramo uskoro predstaviti. Franjevci su iznimno povezani s gradom Vukovarom. Možemo slobodno reći da su nekako vaše preteće državnih arhiva s obzirom da su zapisivali povijest Vukovara i aktivno u njoj sudjelovali. Da, pa arhivi nisu nikad zapisivali povijest. Oni su zapravo sabirali dokumente koji su zapisani. Da, ali ono gdje je dodirna točka da su stvarno ti samostani na ovom prostoru imali i još uvijek imaju kao vukovarski relativno bogate vlastite arhive, a sigurno da su najvrijedniji eksponati u takvim arhivima ili muzejskim postavima te Franjevačke kronike s tim zapisima svakodnevice. Oni su dakle radili sami izbor što će zapisati ili možda što i neće, ali sigurno da je tu zapisano puno toga što je važno. Pa pomalo u određenom smislu i što ne bi bilo sigurno poznato da nije zapisano, a možda je zapisano i negdje drugdje, ali se onda opet otvara mogućnost da se nekakvim usporednim analizama isti događaj ili pojava proanalizira i donese nekakav zaključak. Kada govorimo o razdoblju o kojem govori ova knjiga, gdje tu možemo onda smjestiti Vukovar? Kako je bilo, što doznajemo iz te knjige? Nešto ovako, ne mora biti nešto što je možda, ne znam, politički relevantno, ali vjerojatno saznajemo i nekakve njihove živote u to vrijeme. Kako je živio čovjek na ovom prostoru? Znači, ako govorimo već o nekakvim politički relevantnim stvarima, nema tu puno nekakve lokalne politike. Ali definitivno ima ovo što sam već spomenuo, određene evropske politike, odnosno barem nekakvih njenih perifernih utjecaja i dodira, da oni stvarno komentiraju određena zbivanja koja su povezana s Francuskom revolucijom, sa Napoleonovim dobom, pa i određene bune, pobune, znači sve ono što je to razdoblje i što su ti povijesni procesi sa sobom nosili, ali ono najvažnije, dakle, da oni tu dokumentiraju svoju svakodnevnu franjevačku svakodnevicu i uopće kontakte između pojedinih samostana. I može se vidjeti da su Franjevci u tom smislu stvarno od kad zapravo je utemeljen Vukovarski samostan i crkva, da su oni imali vrlo važnu ulogu i u pastoralnom smislu, dakle kao angažirani pastoralni radnici, ako tako mogu reći, ali i u smislu prosvjećivanja puka. Jer prije samostalno Vukovar djelovalo je filozofsko učilište, prije toga i pučka škola, dakle sigurno da su, i osim toga su bili jedni od rijetkih pismenih u to vrijeme, tako da su svakako, kažem, u tom smislu bili važan faktor ne samo u smislu vjerskog života, nego i kulturnog uzdizanja čitavog kraja. Znači, kad kažem čitavog kraja, mislim na Srijem i Slavoniju, pa i šire. I šire, da. Također će se održati obilježavanje 300 godina Franjevačke crkve u Vukovaru, znanstveni skup i drugi program 24. lipnja. Da, tu je sad platforma suradnika malo šira. Nositelj je Franjevački samostan u Vukovaru. Pridružili su se opet Institut Pilar, Državni arhiv Vukovar, onda Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Zagrebu, Institut za povijest i još uglednih ustanova, a osobito znanstvenika koji iz njih dolaze. Svrha je zapravo tim znanstvenim skupom još jednom podsjetiti ovo što sam već rekao na važnost i ulogu Vukovarskog Franjevačkog samostana, Vukovarskih fratara, a povod je, evo, 300. obljetnica samostana crkve
kao takvih i u tom smislu će se 24. lipnja ove godine održati znanstveni skup, a 25. lipnja će se onda dogoditi svečano euharistijsko slavlje. Svemu će prethoditi i određeni kvalitetni vjerski sadržaj, tako da ćemo na jedan svečani primjeran način proslaviti, kažem, tih 300 godina kao za naš grad vrlo važnu obljetnicu. Prije lipnja dogodit će se još jedan zanimljiv događaj, dakle Međunarodni dan arhiva. Obilježit će se digitalizacijom filmskog gradiva Crvenog križa. Dakle, evo, tema, okvirna tema ove godine su zvuci, slike i književna riječ u arhivima, s naglaskom zapravo na zvučne, filmske, slikovne zapise koji su povezani sa djelovanjem određenih važnih umjetničkih pojava. Idu neke vrlo važne obljetnice vezano za godine rođenja, smrti istaknutih umjetnika na razini Republike Hrvatske, ali opet tema pomalo korespondira i s ovim što ste rekli, jer smo mi nedavno zapravo u fondu Crvenog križa Županja pronašli 11 filmskih zapisa na onim, ajmo tako reći, starim filmskim rolama u metalnim kutijama i jedva smo, ali smo uspjeli, riješili problem njihove digitalizacije, odnosno pretvorbe u digitalni oblik da se ti zapisi mogu danas gledati preko suvremene informatičke opreme i programa. Pa, kažem, 10 od tih 11 filmova je na 16 milimetarskoj vrpci. Ovaj jedan je na traci filmskoj koja je malo većih dimenzija, tako da njega nismo uspjeli dešifrirati. Ali ovih 10 filmova smo zapravo uspješno digitalizirali. Jedan od tih filmova naziva se, svi su dakle filmovi, promotivni filmovi Crvenog križa i odnose se na tu tematiku. Jedan se zove Tata, da li si dao krv? I kad smo ga malo onako pogledali bolje, onda se vidi u uvodnoj špici i završnoj zapravo da je autor filma, redatelj, naš proslavljeni filmski redatelj Zrinko Gresta, on je i suscenarist. Stupili smo s njim u kontakt, bio je jako zadovoljan. Prisjetio se zapravo svojih početaka, jer je to prvi film koji on uopće snimio, kako mi je rekao i napisao nakon što je diplomirao na Filmskoj akademiji. 1984. godine radio je film za potrebe Crvenog križa i još jedan koji, nažalost, nismo našli u toj zbirki filmova. Evo, rado bismo i njega uključili u događaj. Ideja je zapravo da u suradnji s ogrankom Matice Hrvatske ovdje u Vinkovcima i sa Crvenim križom Vinkovci, pa i sa drugim organizacijama Crvenog križa na području Vukovarsko-srijemske županije, povodom svjetskog dana darovatelja krvi, zapravo kroz taj jedan stari, ali vrlo konkretan i dalje aktualan s porukom svojom film, predstavimo i naš projekt digitalizacije, ali i osvijestimo građanstvo, opet kažem, od najmlađe generacije u suradnji sa školama pa do onih starih, o važnosti davanja krvi i ulozi koju darovatelji krvi imaju u tom smislu u spašavanju života. Dakle, predstavljamo naš projekt digitalizacije filmskih zapisa i ujedno aktualiziramo i podsjećamo građanstvo na potrebu darovanja krvi. A nastojat ćemo uključiti gospodina redatelja Zrinka Ogrestu da nam uvodno ispriča kako je film nastao. Evo, da. Nastajao, ali ima on još, koliko sam saznao, informacije određenih o ljudima koji su sudjelovali u filmu, kojih više nema, a informacije su vrijedne i korisne za javnost, tako da mislim da će to događanje zapravo biti itekako dobro i prihvatljivo. Što ste vi u Državnom arhivu u Vukovaru i takako svjesni na korist svih nas građana i kao uvijek donosite nam zanimljive teme, a mi ćemo vas nastaviti pratiti i dalje i najavljivati sve zanimljive događaje i naravno govoriti onima koji su protekli. Hvala vam lijepa. Hvala vama, mi ćemo se nastaviti dalje odazivati rado. Hvala vam lijepa. A mi smo, poštovani gledatelji, došli do kraja još jednog dnevnog divana. Hvala vam lijepa što ste dio svog popodneva poklonili upravo nama. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.